7 mjeseci kriminalisti i povjesničari probijali su put do rudnika. 11 prepreka protezalo se u dužini od 11 metara, a onda su naišli na strašan prizor. Mumificirana tijela i kosti 400 osoba. Trupla su prekrivena vapnom i sačuvane su strukture tijela. Grozan prizor. To je polje smrti od 15 metara i spriječava pristup do pravoga groblja koje je u jami, a ne na ulazu u rudnik. Jame su duboke 35 i 40 metara. Ferenc smatra da su ispunjene ljudskim tijelima, tako da bi broj žrtava koje su žive zatvorene u rudnik, a zatim je pušten plin, mogao biti i nekoliko tisuća. U rudniku se i pri otkriću još osjećao miris plina. Ovim jezivim otkrićem šokirana je cijela Slovenija. Reći ću vam kao čovjek, a ne kao državna tužiteljica. Nadam se da je moja država sposobna raščistiti s prošlošću, raščistiti te stvari i postaviti stvari. To svi moramo željeti ako želimo normalno dalje živjeti. Pirotehničari će ovih dana ispitati teren, a u rudnik treba uvesti i struju zbog lakše istrage. A tek tada će se znati tko su žrtve, iako je neslužbeno većina Hrvata. Identifikacija će biti teška zbog raspadanja tkiva tijela prekrivenih vapnom. U Savezu boraca Narodno-oslobodilačke vojske Slovenije za ovoj pokolj krive Tita. U našoj vojsci odgovornost bila vrhovnog zapovjednika, a to je bio Josip Broz Tito. U ponedjeljak će na najbliže moguće mjesto kod rudnika smrti otići potpredsjednica vlade Jadranka Kosor i ministar unutarnjih poslova Tomislav Karamarko. I na taj način još jedanput poručiti prije svega da nijedan zločin ne smije ostati nekažnjen i potporu Vlade Republike Hrvatske u tome da se pronađu odgovorni, ali i kazne odgovorni za taj zločin. Rudnik je pod nadzorom policije. Kamo će s posmrtnim ostacima još se ne zna. S obzirom na velik broj, moguće je da će ostati u rudniku, koji će biti obilježen kao masovna grobnica.